Maja Marinković definitivno je uspjela da uzdrama vezu trudne Aleksandre Nikolić i Filipa Cara, kada je iznela i obelodanjila sve prepiske sa bivšim momkom koji ju je zvao u Crikvenicu, iako je tada bio u vezi sa Nikolićevom. Maja je nedavno gostovala u emisiji Pitam za druga gdje je prokomentarisala iznenadno pomirenje Filipa i Aleksandre, a onda je otkrila da i dalje cara drži u šaci. Posle svih bljuvotina, poruka, poziva, reći da me voli, ona dozvoli sebi da pređe preko svega toga. I treba da je gazi još jače. Za žene koje ne poštuju sebe ne postoji empatija. Šta će trudno ženi takav čovjek? Vidiš koliko je udarilo na sujetu. Eto koliko je to famozna ljubav. Ovaj put mi je ona gora od njega. On je ološ pa je ološ. Ali šta je ona? Živela ljubav Aleksandra i Filipa. Aleksandrina pesma je oprostičuje sve nisam ja supermen, šta će ona nego da prašta, pisao mi je kad sam bila u Parizu da sam zlo, šta je ona otirač devojka, istakle Marinkovićeva pa dodala. Naravno da imam još mnogo toga snimaka koji su i gori od poruka, ali ne osjećam potrebu sada to da obelodanim. Ja sam dokazala da nisam ja luda Maja koja nekoga proganja, nego stvari stoje drugačije. Mislim da su te prepiske koje sam obelodanila njima uzdrmale vezu, a ima još toga, rekla je Maja.